Ti slušaš podcast Rad po mjeri čovjeka, podcast u kojem pokrećemo razgovor za bolji posao. Dobar dan i dobrodošli u specijalnu epizodu podcasta Rad po mjeri čovjeka pod nazivom Tko se skriva iza lika predsjednika, u kojoj ćemo ugostiti Mladena Novosela, predsjednika Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. I ovaj nastavak podcasta nastao je u suradnji Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i zaklade Friedrich Ebert. Ja sam Matija Tomašek i bit ću vaš domaćin sljedećih 30 minuta. Povod ove specijalne epizode 9. je kongres SSSH koji se održao 1. i 2. prosinca 2022. u Tuheljskim Toplicama. Najviše je to tijelo odlučivanja u SSSH koje se redovno okuplja svake 4 godine, a na kojem se usvajaju izvješće o prethodnom mandatnom razdoblju, program rada za sljedeće mandatno razdoblje, te se provode izbori za nadzorni odbor, statutarnu komisiju i predsjednika SSSH. Prema statutu SSSH predsjednik Saveza predstavlja i zastupa Savez pred državnim, poslodavačkim i drugim tijelima i organizacijama, zastupnike kongresa te član vijeća i izvršnog odbora Saveza. Sukladno statutu i poslovnicima tih tijela, predsjednik saziva njihove sjednice, njima predsjedava i rukovodi. Za svoj rad predsjednik odgovara izvršnom odboru, vijeću i kongresu Saveza. U slučaju odsutnosti zamjenjuje ga potpredsjednik ili član izvršnog odbora kojeg on ovlasti. Predsjednik, tajnik i potpredsjednici Saveza koji profesionalno obavljaju svoju dužnost za vrijeme dok obavljaju tu dužnost u radnom su odnosu u Savezu i ne mogu istodobno obavljati neku od izbornih funkcija u svom sindikatu. No, što se zapravo krije iza ovog formalnog opisa poslova predsjednika SSSH i kako izgleda radni dan predsjednika Saveza, te koja se osoba krije iza te funkcije, saznaćemo danas u razgovoru s Mladenom Novoselom. Mladene, dobar dan i čestitke na još jednom mandatu na mjestu predsjednika SSSH. Hvala lijepa, dobar dan i pozdrav svim slušateljima ovog podcasta. Izabrani ste 4. put na mjesto predsjednika SSSH. Možete li nam malo opisati kako je započeo vaš sindikalni put? Koliko ste dugo u sindikalnom pokretu, iz kojeg sindikata dolazite i što ste radili prije nego što ste preuzeli vodstvo u SSSH? Pa kada se neko počinje baviti sindikatom, obično to bude spontano, bude neki neposredni povod prije toga, netko vas mora od vaših radnih kolega prepoznati na vašem radnom mjestu. 1992. godine, nakon Domovinskog rata, dakle, u kojem sam učestvovao, možda sam bio prvi koji je organizirao prosvjed branitelja u gradu Daruvaru, zbog problema na koje smo naišli kada smo se vratili u našu firmu Dalit Daruvar. I naravno sljedeće godine, 1993. kada su bili redovni izbori u Dalitu Daruvar, to je možda i bio povod mojim radnim kolegama gdje su možda oni prepoznali neku moju buntovnost, da tako nazovem, gdje sam prvo bio izabran za povjerenika sindikalne skupine u jednom od trgovačkih društva Dalita Daruvar, pa sindikalnim povjerenikom, pa kasnije koordinatorom svih sindikalnih podružnica na razini Dalita Daruvar, koja je tada bila tvrtka od 1400-500 zaposlenih radnika. I naravno, paralelno s time u Sindikatu metalaca Hrvatske obavljao sam niz dužnosti od regionalnog povjerenika koji sam profesionalno obavljao od 1995. godine, dakle regionalni povjerenika Sindikata metalaca, pa sve do 2008. kada sam postao potpredsjednik Sindikata metalaca, a od 2010. evo pa sve do danas radim kao predsjednik Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. I kako izgleda jedan radni dan predsjednika Saveza i koji su nekakvi tipični poslovi kojima se vi bavite kroz dan? Pa u pravilu ako ne krene sa nekom ranojutarnjom gostovanjem na nekoj ranojutarnjoj emisiji poput u mreži Prvog Hrvatskog radija ili nekom sličnom, onda to krene uvijek naravno prvo sa jednim radnim briefingom sa predsjednicima udruženih sindikata koji su
koji borave u zgradi Radničkog doma ovdje u Zagrebu na Krešimircu. Dakle, to je svakodnevni pola sata do 40 minuta radna kava, da tako naglasim, gdje prokomentiramo dnevno političke, sindikalne, dakle, teme koje su aktualne, gdje u pravilu se i dogovaramo, koordiniramo određene možda zajedničke aktivnosti, ali naravno bude i ovakvih tema poput nogometa koji je ovih danas prva top tema. Naravno i sve ono što dalje slijedi su sve one aktivnosti koje su vezane kako uz koordiniranje aktivnosti između udruženih sindikata, sudjelovanje u rješavanju njihovih pojedinih problema, kao što smo i tijekom prošlog tjedna imali odnosno imali smo organizaciju prosvjeda radnika čistoće Zagrebačkog holdinga, pregovore na razini tvrtke u Cestama Šibenik. Dakle, sudjelujemo na neki način pomaganju sindikatima u rješavanju konkretnih problema sa članovima. Tu je i dio javnih politika, poput Zakona o radu ili nekih drugih zakona, i naravno ono što je svakodnevno, a to je unutarnje koordiniranje sa svojim užnim timom unutar saveza. 9. kongres SSSH osim izbora predsjednika i drugih tijela raspravljao je o izvještaju i radu za protekle 4 godine i usvojio program rada za naredne 4. Kako biste saželi i ocijenili posljednje 4 godine za radnike i općenito za gospodarstvo u Hrvatskoj? Pa evo, nažalost, svi smo svjesni već činjenicu da su protekle 4 godine bile, kako na razini Hrvatske, cijele Europe i svijeta, vrlo teške godine zbog pandemije COVID-19, zbog svih onemogućavanja svakodnevnog života, zbog onemogućavanja svakodnevnih radnih aktivnosti u mnogim sektorima, dakle od prometnog sektora da ne spominjemo samo probleme koji su imali zdravstveni radnici, žrtve koje su podnosili zdravstveni radnici, i naravno onaj dio koji Hrvatskoj inače najviše prihoda donosi, a to je turizam, ugostiteljstvo, koji su bili potpuno zatvoreni duže vrijeme. Dakle, tu je bilo vrlo upitno kako sačuvati radna mjesta upravo tih najugroženijih radnika, kako istovremeno osigurati da ti radnici dobe plaće. Imali smo tu niz, ajmo tako reći, pregovora sa Vladom Republike Hrvatske, koja je izašla sa jednim relativno dobrim paketom pomoći, prije svega radnicima dakle, za čije plaće su svi oni poslodavci koji su imali problem u isplatama plaće u tom razdoblju zbog posljedica COVID-19 imali subvencioniranje, i naravno i u takvim uvjetima imali smo i sindikalnih akcija. U takvim uvjetima trebalo je braniti Zakon o radu, posebice onim prvim danima nakon pandemije, kada su i nekim drugim europskim zemljama, kako poslodavci, pa tako i pojedine vlade, mislile suspendirati pojedina prava radnika. Zakon o radu mi to apsolutno nismo dozvolili, tu smo žestoko se oduprli tome. S druge strane, naravno da je bilo svih drugih aktivnosti, ali ono što bi možda se i malo je nešto naglasio, je ono jedno od ključnih, najvećih aktivnosti koje smo proveli 4 godine, a to je neposredno prije pandemije. 2019. godine smo proveli akciju prikupljanja potpisa protiv tada predložene mirovinske reforme, odnosno produženja radnog vijeka radnika sa 65 na 67 godina, dodatnog penaliziranja prijevremenog odlaska u mirovinu. Prikupili smo preko 750.000 potpisa, dakle duplo više nego što je bilo potrebno. Predsjednik vlade je nakon takvog našeg rezultata prikupljanja potpisa odustao od prijedloga reforme i pokazali smo snagu. To pokazivanje snage ne samo da je koristilo svim građanima Republike Hrvatske, posebno onim radnicima koji rade u težim uvjetima rada i koji i do 60. godine jedva izdrže na svojim radnim mjestima, a s druge strane je pomoglo i to i sindikatima, jer su pokazali svoju snagu, a što u konačnici nam je rezultiralo i svim daljnjim našim aktivnostima u tripartitnom socijalnom dijalogu, posebice ovim zadnjim pregovorima oko Zakona o radu, gdje smo definitivno, ja bi tako reći, obranili na neki način Zakon o radu, da gotovo ni jedna sad izmjena ne ide na štetu radnika. Koji su ciljevi za mandatno razdoblje u naredne 4 godine? Dakle, u programu rada SSSH govori o izgradnji veće pregovaračke moći sindikata, sindikalnim integracijama, digitalnoj i zelenoj tranziciji radnih mjesta.
Pa prije svega programska platforma Saveza samostalnih sindikata za naredno 4-godišnje razdoblje ide ka Hrvatskoj zadovoljnih radnika. Dakle, cilj nam je da u Hrvatskoj radnici budu zadovoljni, kako naši domaći radnici, tako svi oni koji dolaze iz susjednih zemalja ili iz zemalja Europske unije ili iz nekih trećih zemalja. U proteklom 4-godišnjem razdoblju naš programsko usmjerenje je bilo rad po mjeri čovjeka. Dakle, mi smo tu imali 6 elemenata koji smo si zadali, koji su nam posebno važni, dakle od visine plaće, od rada, znači prije svega onog dijela znači, koji se odnosi na ugovorni odnos, dakle rad na određeno odnosno neodređeno vrijeme, zaštita na radu i tako dalje, dakle u radno vrijeme, dakle u tim svim elementima smo se nastojali i takvim uvjetima teškim baviti maksimalno i kako kroz Zakon o radu, tako i kroz kolektivno pregovaranje na razini poslodavca. Ono što je sada u narednom razdoblju po nama ključno, dakle Hrvatska, evo sad sa prvim postaje sastavni dio monetarne unije sastavni dio monetarne unije Europske unije, dakle platežno sredstvo će biti euro, ulazimo u Schengen zonu, dakle imat ćemo slobodnije kretanje, ali da bi benefit hrvatskih građana bio definitivno vidljiv i da bi oni osjetili benefit svih tih pod navodnicima dobrih stvari, dakle oni to moraju osjetiti na svojim plaćama, na svom standardu. Nažalost, Hrvatska je u ovom trenutku od 20 zemalja eurozone pretposljednja što se tiče i visine prosječne plaće i visine minimalne plaće. Tako da nam je u svakom slučaju cilj da u narednom 4-godišnjem razdoblju, do početka 2026. godine, Hrvatska se pomakne sa tog dna barem prema sredini. Odnosno, da nam prosječna plaća u Hrvatskoj bude minimalno 1500 eura neto, odnosno 750 eura bruto. Smatramo da je to apsolutno realan cilj, smatramo da je to cilj koji je ultimativan da bi u Hrvatskoj poslodavci imali dovoljno radnika, jer u ovom trenutku radnika u Hrvatskoj nedostaje, radnika nedostaje i nekim drugim europskim zemljama. Dakle, hrvatski radnici, posebice oni sa srednjim i višim strukovnim obrazovanjem, nažalost odlaze iz Hrvatske. Dakle, Hrvatska školuje kvalitetne kadrove, radnici stječu kvalitetno iskustvo u Hrvatskoj, a onda to koriste neki strani poslodavci koji su spremni to platiti. Dakle, hrvatski poslodavci i oni poslodavci koji dolaze ovdje u Hrvatskoj moraju shvatiti da i ovdje u Hrvatskoj radnik mora biti bolje plaćen, da mora imati veći standard, da mora imati upravo taj rad po mjeri čovjeka, odnosno da mora biti zadovoljan radnik kako bi radnik imao motiv da ostane u Hrvatskoj. Dakle, to nam je prioritetni cilj. Dakle, svi drugi elementi su jako važni, ali plaća i druga materijalna prava i u konačnici osjećaj nekakvog zadovoljstva na radnom mjestu je ključan. Učinit ćemo sve, znači kako kroz pregovore sa vladom, tako i pregovore sa poslodavcima, kroz kolektivno pregovaranje, o čemu ću možda nešto kasnije više reći, da definitivno dostignemo taj cilj hrvatskog zadovoljnog radnika. U Hrvatskoj djeluje više od 600 sindikata. Je li to previše u odnosu na broj radno aktivnog stanovništva i trebaju li sindikati razmišljati o ujedinjavanju? Pa mnogi radnici u Hrvatskoj koji su evo stari kao ja, 55 godina, živjeli su i možda su postali članovi sindikata i prije 90. godine, dakle ja sam postao članom sindikata 1985. godine. Tada je postojao samo jedan savez sindikata Hrvatske. U sklopu tog saveza sindikata Hrvatske bili su sektorski sindikati. Zakon o radu koji je 1995. nakon političkih promjena, nakon društveno-političkih promjena, dakle ajmo tako reći doslovno prelaska iz socijalizma u kapitalizam, omogućio slobodno udruživanje radnika u sindikat na način da 10 radnika može osnovati sindikat. To se smatralo tada visokom demokratičnošću, smatralo se apsolutno demokratskom slobodom udruživanja. Naravno da to sigurno nije pridonijelo nikome u Hrvatskoj što se tiče zaštite prava i interesa radnika. Dakle, od Saveza samostalnih sindikata koji je bio prvi pravni slijednik Saveza sindikata Hrvatske, nastalo je nekoliko sindikalnih udruga više razine, no međutim nastajali su mnogi novi sindikati, posebice na kućnoj razini. Dakle, doslovno radnici su shvatili zašto bi mi sad bili članovi nekog tog sindikata, pa možemo im biti
biti sami svoji, pa danas evo recimo neke udruge više razine poput nezavisnih hrvatskih sindikata imaju 50-60 tih takovih manjih sindikata kućnih i sve je to pridonijelo definitivno razbijanju sindikalne scene u Hrvatskoj, pridonijelo je da poslodavci definitivno lakše mogu manipulirati sa radnicima kada u jednoj tvrtci ili u jednoj ustanovi imaju više sindikata. Primjer jedan, samo na razini sindikata, recimo sektora zdravstva, imam preko 30 sindikata. Na razini jednog trgovačkog društva, Zagrebački holding d.o. ima preko 23 sindikata. I to definitivno umanjuje mogućnost ostvarivanja većih kvalitetnih prava. Cilj Saveza samostalnih sindikata definitivno je okrupljivanje sindikalne scene, integracija unutar našeg saveza srodnih sindikata i definitivno kako kroz zakon o reprezentativnosti, no moguće izmjene, ali tako i kroz jednostavno svakodnevnim djelovanjem privlačenja, kao što to čini savez, privlačenja novih sindikata u savez. Moj osobni cilj je definitivno da u nekom narednom razdoblju upravo se mi vratimo na tu 90. godinu, da budemo jedna sindikalna centrala, neka ima naziv kakav se god dogovorimo, ali u ovom trenutku čak i 3 sindikalne središnjice su previše, a da ne nabrajamo, evo spomenuli ste gotovo 600 sindikata, pa paralelno samo reći jedna Austrija koja nam je ovdje vrlo blizu ima samo jednu središnjicu, jednu udrugu više razine, 6 granskih sindikata i sigurno da imaju daleko veću sindikalnu moć za ostvarivanje boljih kvalitetnih prava radnika. Članstvo u sindikatu je u opadanju. Koji su alati kojima možemo radnike, posebno mlade radnike, privući u sindikat? To je pitanje za $1 milion, ne samo meni, to je pitanje svakom sindikatu u Hrvatskoj, svakom sindikatu čak sad i u Europskoj uniji. Dakle, godinama je postojala jedna dobra klima, dakle jedna tradicija sektorskog kolektivnog pregovaranja, tripartitnog socijalnog dijaloga. Radnici na neki način u Europskoj uniji su imali uređene sustave. U Hrvatskoj, naravno, mi smo imali jednu priču do 90, danas smo, da ne kažem u jednom divljem kapitalizmu, ali svejedno, recimo i ovdje u Hrvatskoj, nakon 90. godine još uvijek smo na neki način preuzeli dio onog članstva koji je bio preko 80-90% do 90. godine. Naravno, kako vrijeme prolazi, kako nam radnici svake godine odlaze u mirovinu, samo da spomenem onih 90. godina do početka 2000. ili 2002. 2003. Imali smo bezbroj stečajeva, likvidacija, dakle tehnoloških viškova, gdje smo izgubili naravno ogreban broj članova. Nakon tih godina nam prirodnim odljevom, dakle radnici odlaze u mirovinu, koji su u pravilu bili sindikalno organizirani. Mladog radnika je vrlo teško motivirati, vrlo teško sindikalno organizirati. Dakle, on više nema taj osjećaj kada uđe u jedno trgovačko društvo, jednu ustanovu, da će on tu raditi do svoje mirovine, kako su nekad radnici dugoročno razmišljali o nekakvom svom radnom putu, već kako je fluktuacija velika, dakle naravno on ima osjećaj raditi negdje dok ne nađe negdje drugi bolji posao. Samim time ga je teško i motivirati da se sindikalno organizira i da se bori u tom radnoj sredini za kvalitetnija prava i za bolja prava i za, ajmo tako reći, njegov veći interes da ostane u toj radnoj sredini. No, unatoč tome, evo, borimo se i uspijevamo učlaniti. Mislim da je upravo jedna akcijska prepoznatljivost, jedna javna prepoznatljivost svakog našeg sindikata, posebice naše udruge više razine Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, smo mi pokazali kroz nebrojne akcije. Evo samo da podsjetim, prošli tjedan, dakle prosvjed radnika čistoće Zagrebačkog holdinga, 1000 radnika bilo na cesti. Borili smo se za upravo one najslabije plaćene radnike. Ili da ne spominjem sve druge naše sindikalne akcije, upravo smatram da je to put da mladi radnici prepoznaju da se borbo može i da se vredi boriti. Dakle, nažalost, politika, poslodavci, svi ovih godina od hrvatske samostalnosti nas ubijaju pojam način da što god vi napravili, pa bit će onako kako mi kažemo, ma neće biti tako. I upravo sve ove naše akcije, svi ovi naši rezultati su dokaz da se borba isplati, da se vrijedi boriti, da vrijedi biti član sindikata i samim time ja vjerujem da u nekom narednom razdoblju sindikalni pokret sigurno će opstati u Hrvatskoj i sigurno će biti novih članova.
Europska unija donijela je direktivu o primjerenim minimalnim plaćama koja propisuje akcijske planove o poticanju kolektivnog pregovaranja za zemlje koje imaju pokrivenost kolektivnim ugovorima manju od 80%. Sad razgovarali se sad već o tome s poslodavcima i s Vladom i kako zapravo ocjenjujete trenutni odnos s njima? Hoće li se ugovoriti više granskih kolektivnih ugovora? Da, upravo to je sad naša aktivnost koju mi provodimo evo već tijekom cijele ove godine. Dakle, Savez samostalnih sindikata Hrvatske prije svega je ustrojen da njega čine sektorski sindikati. Uvijek je prioritet svakog sindikata da je sklapa kolektivne ugovore kako na kućnoj razini, tako i na razini pojedinog sektora. Nažalost, mi u Hrvatskoj još uvijek nemamo tu tradiciju i taj sustav više, odnosno nekakve veće pokrivenosti u privatnom sektorsku sa sektorskim kolektivnim ugovorima za razliku od javnog i državnog sektora. Dakle, javni i državni sektor ima temeljni kolektivni ugovor koji je na neki način obvezujući za državnu upravu u javnom i državnom sektoru. Njime se ugovara osnovica za sve radnike u javnom i državnom sektoru i onda se na razini osnovica za obračun plaće, onda se na razini pojedinih sektorskih kolektivnih ugovora ugovaraju druga prava od pozitivnih materijalnih dodataka, radnog vremena i svega ostalog. I to je već jedan sustav koji u Hrvatskoj se uhodao i koji u konačnici pokriva negdje oko 300.000 zaposlenih radnika. Međutim, preko 800.000, 900.000 zaposlenih radnika u privatnom sektoru nažalost nema taj sustav. Imamo samo u sektoru ugostiteljstva, turizma, odnosno graditeljstvu, sektorske kolektivne ugovore koji su naravno prošireni na sve radnike na razini tih sektora. U sektoru usluga, prije svega trgovini, 7 godina već nakon raskida kolektivnog ugovora sindikat trgovine ne uspijeva sklopiti s poslodavcima novi kolektivni ugovor iz prostog razloga, jednostavno poslodavci ne prihvaćaju da se osim minimalne plaće kolektivnim ugovaraju bilo koja druga razina plaća, što je nama apsolutno neprihvatljivo. Naravno, unatoč tome uspijevamo na razini pojedinih trgovačkog društava, od Konzuma pa nadalje sklapati kolektivne ugovore. Tako i u sektoru metala, poljoprivrednoj, prehrambenoj, sektoru prometa i tako dalje. Tako da u svakom slučaju cilj je upravo tih sindikata koje sam malo prije nabrajao, da unatoč svojim kućnim kolektivnim ugovorima sklope i sektorske kolektivne ugovore, da ti sektorski kolektivni ugovori budu prošireni na sve radnike na razini sektora. Dakle, unatoč tome što i Belje i da ne pričam sada sve te tvrtke recimo u poljoprivrednom prehrambenom sektoru imaju kućne kolektivne ugovore, mi smatramo da postoji još uvijek jako puno radnika koji rade u tim sektorima koji nisu kolektivno pokriveni i upravo poticanje vlade kolektivnog pregovaranja, jačanjem akcijske sposobnosti naših sindikata, na čemu radimo. Ja vjerujem da u tijeku iduće godine ćemo doći do upravo veće pokrivenosti u kolektivnim ugovorima. Dakle, ako sada smo negdje na oko 57% ukupne pokrivenosti, samo sa kolektivnim ugovorom na razini trgovine, možda poljoprivrede, prehrambene industrije, mi bili već blizu 70%. Trenutno su u saborskoj raspravi 2 zakona koja se itekako tiču sindikata, dakle radi se o zakonu o izmjenama i dopunama Zakona o radu i Zakonu o trgovini. Koje bi benefite radnici trebali dobiti kada ta 2 zakona stupe na snagu? Pa prije svega Zakon o trgovini koji je još uvijek sada u prvom čitanju, on će prije svega donijeti olakšanje za preko 80-90 tisuća žena koje rade u sektoru trgovine, da konačno nedjelju imaju slobodnu za sebe, za svoju obitelj, da naravno zbog naše turističke sezone i mi smo zemlja turizma, da onda samo rade 16 nedjelja tijekom godine, što će u pravilu biti za vrijeme te turističke sezone, da istovremeno nešto što mi inače ugovaramo kolektivnim ugovorom, dodatak za rad nedjeljom, sada će se upravo Zakonom o radu utvrditi da svi poslodavci, neovisno se radi o trgovini, nego svim sektorima, za sve radnike koji rade nedjeljom, poslodavac mora platiti 50% više.
S druge strane, rad na određeno vrijeme definitivno će biti povoljniji za radnike i ja vjerujem da će ovo sad prvo mjesto koje držimo na razini Europske unije po broju udjela ugovora na određeno vrijeme u odnosu na ukupno broj zaposlenih radnika se znatno smanjiti. Djelomično će biti sada bolje reguliran rad na izdvojenom mjestu rada, rad od kuće. Tako da uz možda neko naše nezadovoljstvo možda kod platformskog rada gdje nismo uspjeli možda dobiti sve ono što smo zahtijevali za zaštitu platformskih radnika, ali u svakom slučaju cijenim da i kroz Zakon o radu i kroz Zakon o trgovini definitivno će radnicima biti ako mogu slobodno reći, ipak nešto malo bolje. I s treće strane, ono što moram naglasiti, dakle godinama već sindikati imaju problema zbog upravo svih svojih angažmana oko kolektivnog pregovaranja, oko sudjelovanja članova sindikata u kolektivnom pregovaranju mnogim sindikalnim akcijama. Kada se kolektivni ugovor potpisao, on se primjenjivao na sve zaposlene radnike. Tu su se naši članovi osjećali diskriminirani i jednostavno ova sad odredba u Zakonu o radu koja će omogućiti sindikatima da ipak za članove sindikata mogu ugovoriti nešto veća materijalna prava kada je u pitanju regres i božićnica, donekle će ispraviti upravo tu diskriminaciju, nepravdu prema članovima sindikata. Neće to biti jednostavno, ali u svakom slučaju naćemo načina kako u kolektivnom pregovaranju, ako svi radnici dobe 1000 kuna božićnice, da članovi sindikata dobe barem 1200 ili kad je u pitanju regres nešto slično tome. Ljudi, vi morate kaj čitat? Za 5, bit ćemo gotovi za 5. Bit ćemo gotovi za 3. Ajde. Za kraj malo o privatnom životu, što radite kad ne radite? Pa kad ne radim, onda u pravilu idem petkom u svoj rodni grad Daruvar, idem tamo, imam na neki način i nekakvog hobija, dakle imam voćnjak, bavim se naravno malom onim, samo što bi se reklo, uzgojem jabuka, krušaka, lješnjaka, šljiva i sve onog voća što svakodnevno nam je potrebno za prehranu, tako i za džemove i ostalo. Naravno bavimo se malo i vrtlarstvom, onako čisto za nas osobne potrebe, definitivno u sve to skupa, naravno i to je dio, ajmo tako reći, jedne radne aktivnosti, dio oslobađanja od onog svakodnevnog stresa. Tu je moja neizostavna gitara bez koja nikud ne idem, tu je onaj dio mojeg druženja sa prijateljima, tako da u svakom slučaju ovakav tempo rada, tempo života jednostavno zahtjeva određenu relaksaciju, a ta moja relaksacija je svaki vikend u Daruvaru, pa onda opet povratak u Zagreb i tako je već protekli 12 godina Daruvar-Zagreb, Daruvar-Zagreb. Mladene, hvala vam na gostovanju u ovoj specijalnoj epizodi podcasta. Slušali ste specijalnu epizodu podcasta Rad po mjeri čovjeka, tko se skriva iza lika predsjednika, sa samim likom predsjednika Mladenom Novoselom, koji nam je pobliže objasnio koje su njegove svakodnevne zadaće kao predsjednika Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Prije kraja uputit ću vas na našu Facebook stranicu Rad po mjeri, kao i na sve kanale na kojima možete poslušati epizode podcasta Rad po mjeri čovjeka, Spotify, Deezeru, Google podcastu i ostalima. Do sljedećeg slušanja, pozdrav! Podcast Rad po mjeri čovjeka nastao je u suradnji Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i Zaklade Friedrich Ebert. Montažu i produkciju priprema Radio Student.